Dobar dan, lijep pozdrav, Bog, braćo i sestre. Drago mi je što i danas možemo se družiti u našem proučavanju. Bog, Andrija. O, Krešo, kako si mi? Ide, hvala na pitanju, kako si ti? Dobro, dobro. Odlično. Nije, dobro. Da. Ima nečeg novog, zanimljivog, zabavnog? Puno problema u obitelji. Kak se zove, šogor. Aha. Nije baš dobro, so... mi smo u tome sada, ali hvala Bogu da on je suveren nad svega. Bog je suveren, upravo tako. Yeah. Imat ćemo na pameti tebe, tvoju obitelj. Hvala to su ti. Stvari s kojima se svi nosimo sa vremena na vrijeme i tu se i pokazuje kakvi smo, tko smo, kako živimo za Krista. Yeah. Nije lako. Ne, velika je prilika biti odrazi Krista. Sada, posebno prema, obiteljima koji nisu, oni koji nisu spašeni, so, da. Kada znaš da je netko u Kristu, imaš veliku utjehu. Znaš, on je kao i ti, Kristov, pripada Kristu i možeš se radovati vječnosti s njim. Oh yeah, to voliš je to. Ovaj život nije... Nije kraj, ali kada netko ne pokazuje nikakve znakove toga da pripada Kristu, a ti ga moraš pustiti da ode, srce ti se lomi. Oh yeah, teško je to, teško da. Je to. Eto, braći i sestre, kao što vidite, ni danas nam nema Dejana, nećemo imati zadovoljstvo čuti i njegovo mišljenje, čuti i njegove odgovore na pitanja koja proučavamo. On se i dalje nosi sa svojim vlastitim teškoćama, nadam se da će nam se uskoro vratiti. Mislim, vratiti u smislu da će skupa s nama sudjelovati na videima. Oni i dalje brine za svoj dio posla, i dalje čini snimanja. Sve što vidite prolazi kroz njegove ruke. Andrija, evo nas, dakle, i danas u proučavanju onoga što želimo više shvatiti o Kristovim evanđeljima. Kao što ima naslov ova naša proučavanja, razumijevanje Kristovih evanđelja, tako da danas nastavljamo dalje proučavati ove stihove iz Luke. O, ja sam mislio da proučavamo stihove iz Luke. Stvar je u tome što izgleda da nam je ostao natpis na engleskom. A tko je kriv za to? Krešo je. Ja. Krišo je. Krišo, on priča čudno. On priča kao neki Amerikanac, ne znam. Ojoj, mačka. Tako da sada čitamo iz Luke. Okay. Boli, jel da? Tako i mene moje uho boli kada ti kažeš demo. Da, da. Oh, da. Yeah. U svakom slučaju da Luka, a ne Luke. Luke? To je danas naš tekst koji proučavamo. Okay. Nastavljamo dalje zapravo s onime što smo počeli prošli puta. Yes. Andrija, prije nego što krenemo u samo proučavanje, hoćeš li nas molim da povesti u molitvu? Yep. Hvala ti, dragi milostiv Bože, hvala ti što si stvarno milostiv, što si pun ljubavi, što se brini za nas. I to je velika utjeha za nas i stvarno smo zahvalni. Molimo se za Dejane, za Dejnu obitelji, da ti njima daješ sve što oni trebaju. Oni mogu po tvojoj volji biti izliječeni od svega što su doživjeli u posljednje vrijeme. Isto tako za moju obitelj, hvala ti što si suveren na svega. Tvoja volja je savršena, mi se oslonimo na to i na tebe i hvala ti unaprijed. Kako ćeš biti proslavljen preko svega što se dogodi sada u našoj obitelji. Molim te, blagoslovi naše vrijeme sada, kao uvijek, Duh Sveti, molim te, budi naš učitelj, da možemo razumjeti ono što si ti nadahnuo u tvojoj riječi. U ime Isusa Krista. Amen. Amen.
Eto, možemo krenuti dalje u naše proučavanje. Kao što znate, vjerujem, gledali ste prethodno naše učenje, kada smo imali uvod u ovaj tekst koji se nalazi dalje u Luki, koji smo čitali od 18. do 35. stiha. To je poprilično velik tekst, no predstavlja jednu cjelinu i zbog toga je ne pokušavamo razumjeti razdvojeno na nekoliko dijelova, nego je jednostavno promatramo kao cjelinu, a zbog volumena smo je podijelili na dijelove. I isto tako zbog toga što mnogi ljudi su zbunjeni zbog ovo pitanje, jel? Od Ivana Krstitelja. Izgleda da on je izgubio vjeru u Isusa, a da? Nije. I zbog toga želimo koračiti polako preko ovog teksta i da ljudi razumije. Da, jer znamo, Ivan Krstitelj je jedna od najvećih, pazite sad ovo, starozavjetnih figura. Yes, starozavjetnih. Yes. što je poprilično neobično, ukoliko se ne sjetimo kako je on navještavao kao prorok dolazak Isusa Krista, a sve što prethodi dolasku Isusa Krista naravno zapravo pripada... u Stari Zavjet. No, kada vidimo bilo koji od tih velikih, veličanih, ogromnih biblijskih likova, kako u Starom Zavjetu, tako i u Novom Zavjetu, poput apostola, poput evanđelista, poput proroka Starog Zavjeta, poput bilo kojih velikana Biblije ili velikana vjere, uvijek mislimo kako su oni tako silno obdareni Božjom milošću, da su čvrsti, stabilni, trajno čvrsti u vjeri. I onda kada ali nađemo... isto tako, pardon, bili su realni ljudi. To je ono što želim naglasiti. Yeah. Jer promatramo ih kao velike, prošli puta sam upotrijebio taj izraz, vitražne svece. Yeah. Stained glass window saints, koji su uistinu karakteri per excellence, koji su likovi koji pripadaju Bogu i koji ni na koji način ne posrču u vjeri. Stvar je u tome što poznajemo sebe. Znamo kakvi smo mi, znamo kako mi svako malo se negdje spotaknemo u vjeri. Počinimo opet neki grijeh, novi, stari, ponavljamo ih, sumnjamo, ne razumijemo, sve takve stvari. I onda kada čitamo o velikanima vjere, pomislimo, ah, kako bi bilo krasno kada bih ja bio ovakav, kako ne bi sumnjao nikada u Boga. Samo čitaj Job. On je bio zbunjen. Nije izgubio vjeru. Ali... Nikad nije izgubio, da, upravo tako. Nikad nije izgubio vjeru, ali uopće nije razumio što se dešava i na kraju, kada je sve skupa završilo, ni tada nije razumio što se desilo, jednostavno se prepustio Božoj volji i prihvatio je onako kako jest. Ilija. Da, koji se borio protiv mnogih neprijatelja, protiv drugih proroka. I mislio, vidio je kako ih je po Božjoj volji pobjedio. I onda nakon morao, toga nije očekivao. Pobjeći. Yes. Mislio je, sada će Bog biti proslavljen, svi će ga prihvatiti jer je pobjeda Božja, ali ne, on je morao pobjeći, sakriti se i brinuti za spasiti svoj goli život, umjesto da živi svjedočeći veličinu i slavu Boga. Da. I čovjek je bio zbunjen, nije izgubio vjeru, ali bio je zbunjen. Jeremija. Mm-hmm. Koji je također bio potpuno usmjeren na Boga, nije izgubio nimalo vjeru u njega, ali njegovi rezultati su bili iz njegove perspektive nikakvi. Isto tako sa Ivanom. I to je problem koji mnogi ljudi imaju kada čitaju tekst koji smo proučavali prošli puta, koji nastavljamo danas.
Yep. Možeš čitati cijeli tekst i onda ja ću, jedva čekam, kažu, znaš kako sam to želi. Ma, svoj kliker, mikrofon, sve takve tehničke stvari. Ja sam profesionalac podcaster, ha? Recite mu da je, komentirajte. Molim vas, recite mu da je jako dobar u tim tehničkim stvarima. I da moj hrvatski jezik je savršen. Na vrhu. Priča odličan hrvatski. Ojoj, vidi kako si. Mač prema meni, Krešo. Bog milostiv. Ja nisam. Da. No, u svakom slučaju, tu je naš tekst, hajmo u njega. 18. stih 7. poglavlja Evanđelja po Luki. Za sve to javiše Ivanu njegovi učenici. Tada dozva Ivan k sebi dvojicu svojih učenika, posla ih gospodinu i dade ga upitati, jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Ti ljudi dođoše k njemu i rekoše, Ivan Krstitelj nas šalje k tebi da te upitamo, jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? U onaj čas upravo iscijeli mnoge od bolesti, od muka i od zlih duhova i mnoge slijepe obdari vidom i odgovori im, idite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepi vide, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromašnima se propovijeda radosna vijest. Blago onome koji se ne sablazni u meni. Kada su otišli Ivanovi poslanici, počne mnoštvo naroda govoriti o Ivanu. Što ste izašli u pustinju? Da vidite trsku koju ljulja vjetar? Ili što ste izašli? Da vidite čovjeka u mekim haljinama? Ne. Ljudi koji nose sjajne haljine i žive raskošno nalaze se na dvorovima kraljeva. Što ste izašli? Da vidite proroka? Da, kažem vam, još više nego proroka. On je onaj o kojem stoji pisano. Eto, šaljem svojega glasnika pred tobom, da pripravi pred tobom put. Kažem vam, između rođenih od žena nema većeg od Ivana. Ipak je najmanji u kraljevstvu Božjem veći od njega. Sav narod koji je slušao i carinici podložiše se Božjoj pravdi i primiše Ivanovo krštenje. A farizeji, pismoznanci, odbaciše Božji naum i ne dadoše se od njega krstiti. S kim da usporedim ljude ovoga roda? Na koga su nali? Oni su kao djeca što sjede na trgu i dovikuju jedno drugom. Mi smo vam zasvirali, a vi niste zaplesali. Mi smo vam pjevali tužaljke, a vi niste plakali. Ivan Krstitelj je došao, on nije jeo kruha i nije pio vina. Tada ste rekli, od đavla je opsjednut. Sin čovječi je došao, on jede i pije. Vi kažete, gle izjelice i pijanice, prijatelja carinika i griješnika. Ali mudrost priznaše kao pravednu sva njezina djeca. Da. So, ovaj tekst možemo vidjeti, to je podijeljeno u četvrti dijelo? Na četiri dijela. Prvi dio što smo vidjeli prošli put, Ivan pita Isusa, jesi ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? I vidjeli smo da Ivan nije izgubio vjeru. Nije bio zbunjen da Isus je bio Mesija, nego je bio zbunjen zašto? Zbog rasporeda. Da? Stvari nisu se dogodili kako je on očekivao. Čuo je od Isusove milosti, ali nije čuo o, Krešo? O sudu, o prokletstvu, o onome što je trebalo doći prema Ivanovom vlastitom proročanstvu koje je primio od Boga. Yes. Danas ćemo vidjeti kako je Isus odgovorio na Ivanom pitanju. Isus nije napada na Ivana, nego Isus je uvjerovao Ivana. Mm-hmm. Onda ćemo vidjeti, možda malo danas i onda sljedeći put, kako je Isus hvalio Ivana pred ljudima. I onda ćemo vidjeti kako je Isus korio narod koji su bili prisutni. Okay? I proučavajući to, naučit ćemo još jednu važnu stvar. Način na koji trebamo čitati Bibliju.
Ukoliko čitamo jednostavno stihove i nastojimo ih razumjeti same po sebi, često ćemo biti u nedoumici i svjedočit ćemo, biti ćemo svjedocima kako ih ljudi koji nemaju dobre namjere čitajući Bibliju zlo upotrebljavaju. Koriste ih kako bi istakli neka svoja stajališta koja su vrlo često dramatična, bombastična i u krajnjoj liniji netočna. Vidjet ćemo zašto su netočna. Koje je ovdje stajalište koje je tako dramatično? Ivan je izgubio vjeru. Ivan Krstitelj. Ako je Ivan Krstitelj izgubio vjeru i pitao jesi li ti Mesija, to znači da čitava ova kula od karata zvana Biblija, zvana Božja konstrukcija, se ruši. Ako je jedan od tako ključnih likova gubi vjeru, kako je možemo imati mi? Ono što je presudno ovdje, što ćemo imati priliku shvatiti kroz današnja učenja koje je Andrija koje si najavio, kako Ivan uvjerava, kako Isus uvjerava Ivana i kako Isus hvali Ivana, shvatit ćemo kako je važan kontekst u kojem nam je nešto dato. Vrlo često nam je u nekoliko riječi data neka ideja i onda ju moramo uistinu dobro shvatiti iz konteksta. Čitajući kontekst moramo vidjeti što se tu zapravo desilo. Dakle, današnja ideja je ukoliko je Ivan Krstitelj izgubio vjeru, u tom slučaju bi Isus mu rekao jao, ti si izgubio vjeru, pa ti si proklet, kao što je rekao recimo odlazi od mene Sotona. Kada je Petar u potpunom nerazumijevanju Isusove funkcije, njegove dužnosti, onoga što je Isus najavio, morao ga je prokleti. Da. Prokleti takav stav, ne čovjek. Upravo si. I prošli put smo to vidjeli. Mi smo vidjeli tko je bio Ivan Krstitelj. On je bio jak, vjeran prorok. On je znao tko je Isus bio. Ivan ga je krstio. On je vidio kako je Duh Sveti silazao na Isusa. On je čuo glas od Boga s neba, što Bog Otac je rekao o sinu, ovdje je moj ljubljeni sin. Ivan Krstitelj je znao tko je Isus bio. Isto tako smo vidjeli gdje je Ivan Krstitelj bio, kad je imao ovo pitanje. On je bio u, kak se kaže, ne u zatvoru, nego u tamnici. U tamnici. Zbog toga što on je Herod je bio, you know, je živio kao, you know, vrlo, vrlo grešan život i Ivan Krstitelj mu je rekao to je protiv Boga, to je protiv Božja riječ. I zbog toga Herod ga je bacio u tamnicu. I onda razumijemo, mi smo vidjeli zašto je Ivan imao ovo pitanje. Bio je zbunjen. Zašto? On je čuo o Isusovoj milosti, ali nije čuo o Isusovo suđenje. Da. On je mislio, kao čak apostoli su mislili, danas ćemo vidjeti zašto, Ivan je mislio da Isusov prvi dolazak, right? Spasenje i suđenje. Da, da je to jednostavno jedini Isusov dolazak. Isusov dolazak, jer do tada nije bilo riječi o tome da će Isus imati dva dolaska. Da, nije bilo jasno u Starom Zavjetu. Okay? I mi ćemo to vidjeti danas. Mi kao kršćani, mi imamo cijelu Bibliju. Mi razumijemo prvi dolazak od Isusova, prvi dolazak, spasenje. Isusova drugi dolazak, suđenje. Mi to razumijemo, ali mi imamo cijelu Bibliju. Zato što smo jako pametni, zato što smo dobili cijelu Bibliju. Da, da. Isto tako, što si rekao malo prije, trebamo razumjeti kontekst. Da bi Isus mislio da Ivan Krstitelj, dok je bio u toj tamnici, da je Ivan Krstitelj počeo izgubiti vjeru, kako bi Isus deklarirao 28. stih od Isusa.
O Ivanu, kažem vam, između rođeni od žene. Krešo, ja mislim to je veliko mnoštvo. To je cijelo čovječanstvo. Da. Do tada. Svi smo rođeni od žene. Između rođeni od žene nema većega od Ivana. Isus je to deklarirao o Ivanu nakon. Isus se zabunio. Možda Isus nije znao. Houston, mi imamo problem. To znači on nije Bog. Nije sve znajući. Ili Isus je znao da Ivan je izgubio vjeru. Isus tu je nije lagao. Nije htio da se to čuje, pa je to lagao malo je. Upravo tako. Hello. To je jedna od stvari na koju se uistinu uvijek možemo osloniti. Ukoliko pročitamo neke Isusove riječi, mi znamo tko je naš Isus. Mi znamo da je on Bog, da je savršen, sveznajuć, apsolutan. I onda se na njegove riječi možemo osloniti kao takve. Da, nema šanse da bi da Isus bi deklarirao to o Ivanu. Kaj tim ljudima koji su bili prisutni, nakon što Isus je čuo to pit, nema šanse. So mi znamo samo tu u našem tekstu da Ivan nije počeo izgubiti vjeru. Kako se kaže, apostate? Bio postao otpadnik. Otpadnik, kao Juda. Isus je rekao, opet, između rođeni od žene nema većega od Ivana. Mm-hmm. So, Krešo, možemo polako vidjeti zašto je Ivan bio malo zbunjen. Prošli put smo malo malo smo koračili u tome, ali danas ćemo vidjeti u Starom Zavjetu. I Ivan je imao malo je imao pravo biti zbunjen. I mi ćemo vidjeti zašto, right? Hvala. Cool. All right. 18. stih. Ja bi volio zbog toga što moj hrvatski jezik... You're savršen. Mi čitamo. Za sve to javiše Ivanu njegovi učenici, dok Ivan je bio u tamnici. Oni su, objasnili Ivanu, dok je bio u tamnici, sve što Isus je propovjedao, sve što Isus je učinio. Yeah? Kako je izliječio ljude, kako je uskrisio to mladog sina i tako dalje. Sve ove događaje koje smo vidjeli u 7. poglavlju nakon Isusovog govora na gori. Bravo. Tada dozva Ivan k sebi dvojicu svojih učenika, posla i gospodinu i dada ga upita. Jesi ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Opet, da budemo fair, to pitanje zvuči kao uff. I zbog toga trebamo razumjeti kontekst. Mm-hmm. Jesi ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Ti ljudi dođeše k Isusu i rekoše, Ivan Krstitelj nas šalje tebi da te upitamo. Jesi ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? I gle tu krešao. Kako je Isus uvjeravao Ivan? 21. stih Luka nam kaže u onaj čas točno kad Ivanovi učenici su imali to pitanje u onaj čas upravo Isus je iscijelio mnoge od bolesti, od muka i od zlih duhova i mnoge slijepe obdari vidom. Krešo, objasnim ljudima zašto je to bitno. Zbog toga što je na taj način, kroz ova dijela, Isus pokazao tko je on uistinu. Isus je pokazao kako je on Bog. Naravno, možemo se istovremeno... U onaj čas. U to vrijeme. Znači, do tada
je Isus činio te stvari i kada je Ivan postavio to pitanje, Isus je izvršio sva ta djela. Čekaj, sva ta djela se čulo. Krešo, su znači Isus nije... bolje je ovako. Isus unaprijed je očekivao to pitanje. Isus je očigledno do tog trenutka potvrdio svoje božanstvo. Znamo da je on sveznajući. Znamo da je znao šta Ivan misli. I kako čekaj, će Krešo, Isus je bio pitanje. Gore u Galiliji, Ivan je bio dolje u Jude, u Tamnici. Na krajnjem jugu Jude. So znači, Isus je znao točno što je Ivan imao kao pitanje. Prije nego, Ivanovi učenici su stigli gore, od Ivana gore do Isusa, i točno u onaj čas, Luka nam kaže, Isus je učinio velike čudese. Baš kao što smo vidjeli u prošlom učenju, kada je Isus otišao prema gradu Nainu. Bravo, Krešo. Nedostaje mi riječ na hrvatskom. Udovica. Pozdravite čovjeka od smrti. Sprovod. Uskrsnuti čovjeka koji još nije bio umro. By the way, dragi gledatelji, li vi vidite kako kak se kaže, osvjeta je Boža. Krišo, Hrvat. Kada zaboravim hrvatski. Kada zaboravim tako složenu i nebiblijsku ideju kao što je uskrsnuće. Bravo. Yeah. Svako me se desi. So Luka nam kaže, pokaže da Isusovo božanstvenost u onaj čast. I opet, Isus nije napadao na Ivanova učenica. Kama, kako on, Ivan sumnje sada? On me je krstio, on je vidio Duha Svetoga na mene, on je čuo glas od Otca i tako dalje. Isus nije napadao na Isusa. Samo točno tada je učinio velike čudese i onda krešo gle. 22. stih. I Isus odgovorio njima. Idite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. To je to. Samo mu reci što ste vidjeli i čuli. I onda Isus je deklarirao nešto iz starog zavjeta. Izaja 35. Poglavlje i Izaja 61. Poglavlje. Slijepi vide, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromašnima se propovjeda radosna vijest. Boom. Samo recite Ivanu što ste vidjeli i čuli. I reci Ivanu samo čitati Stari Zavjet. Ovo je odličan primjer za nas, kako i mi se u svojoj vjeri ne trebamo, ne moramo, uopće nije potrebno pouzdati se u vjeru, osjećaje, ja znam, ja sam siguran, moja vjera u Boga je nepokolebljiva. Mi jednostavno trebamo poznavati Božju riječ. To je, kako se kaže, bolnica za naše duše. Mm-hmm. Kad smo zbunjeni, kad nešto nama boli? Nas boli. Što je Isus rekao Ivanu? Samo čitaj. Da, nije rekao moraš vjerovati u mene, moraš imati vjeru, moraš biti čvrst, stabilan, uzdati se u svoga Boga. Ne, rekao je osloni se na riječ, proučavaj Božju riječ. Samo čitaj Izaje 35. poglavlje 61. To je okej. Okay.
Sjeti se što tamo piše, vidi je li to u skladu sa ovime što se dešava i znati ćeš koja su vremena. I to je to. Ali Krešo, da budemo fair, a možemo čitati Izaja 35. i 61. I onda ćemo vidjeti što je Isus propovjedao i onda, ja mislim, ćemo razumjeti više o tome. So, Izaja 35. poglavlje, kao što možeš čitati. Peti? Yep. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima otvorit će se. By the way, ovdje je proroštvo. Proroštvo. O mesijat ko će doći 700 godine prije Krista. Što će se dogoditi? Mm-hmm. Znači, u to vrijeme, kada dođe Mesija jednoga dana, što se ostvarilo 700 godina nakon pisanja ovog teksta, tada će se otvoriti oči slijepima. Uši gluhima otvorit će se. Kao jelen skakaće tada hrom čovjek. Hrom u biblijskom smislu ne znači onaj koji malo šepa, nego onaj koji ne može koristiti nogu. A? Jezik će se njemu ga micati. Znači, nijemi ljudi će početi govoriti. Jer će u pustinji tada provriti vode i pustari potoci. Yep. Hmm? I sve ove ostale navode. A možeš čitati četvrti stih, isto tako. Recite onima koji su duhom klonuli, kao što će klonuti Ivan Krstitelj. Budite jaki, ne bojte se. Evo Bog vaš. Osveta dolazi, plače Bog je. Suđenje. Znači, dolazi osveta. Znači, trebamo u to vrijeme, kada će hromi hodati, gluhi čuti, slijepi vidjeti, u to vrijeme će biti provedena osveta Božja. Tako tu piše. Ali ne samo to, on će sam doći da vas otkupi. Spasenje. So, mi vidimo tu. U Starom Zavjetu mi vidimo spasenje i suđenje. U istom stihu. Da. So, možemo razumjeti zašto Ivan je bio malo zbunjen. Mm-hmm. Čak apostoli su bili. Stih kaže, osveta dolazi, to je neminovno suđenje. Yep. Plaća Božja, to može biti i pozitivna plaća, negativna plaća. Da. I onda vidimo pozitivnu plaću, kao suprotnost ovome osveta, on će doći da vas otkupi. Znači, yes, vidimo kako u jednom stihu je navedeno i prokletstvo i spasenje. I nije ništa čudno da je Ivan isto tako očekivao da će se to desiti kada dođe Mesija. I on kad je čuo sve o milosti, kao, ok, milost je suđenje. Tu, Mesija, ali gdje je suđenje? Yeah. 61. poglavlje možemo vidjeti, Krešo, isto tako. Prvi i drugi stih. Duh svemogućega gospodina počiva na meni. Mesija će to reći kad on dolazi. Mm-hmm. Jer me pomazao gospodin. Znamo kako je prilikom krštenja Bog izrazio svoje zadovoljstvo svojim sinom. Poslao me da donesem poniženima veselu vijest. To su evanđelja, gospel. Yep. Yep. On me je poslao da iscijelim slomljena srca, svi smo lutali okolo bez smisla, da navjestim zarobljenima slobodu, mi koji robujemo našim grijesima, vezanima otkupljenje, mi smo vezani našom prirodom, da oglasim godinu gospodnje milosti, što? Jubilarnu godinu. To je spasenje. Mesija će doći, okay, spasiti ljude. Ali isto tako? Ne, tu završava taj stih. To je ne, to. I dan osvete. I dan osvete našega Boga. Kao 31. Znači, poglavlje, 61. Spasenje, suđenje. Kao, kako se kaže, isto vreme? Isto vremeno, upravo tako. Isto vremene. U istom je stihu veže jedno uz drugo, nije bilo nikakvog razloga da bilo tko, uključujući i Ivana Krstitelja, pomisli kako se to neće desiti istovremeno. Yes.
I onda je interesantno, Krešo, kad Isus je propovjedao prvi put u toj sinagogi gdje Isus je odrasio u Nazaretu, Luka, četvrtog poglavlja, gle što Isus je propovjedao. Interesantno, Krešo. Isus je propovjedao 17. stih. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. Dakle, ove stihove koje smo čitali mi. Kako znamo? Zbog toga što su tu zapisani. On otvori knjigu i nađe mjesto gdje je bilo napisano. A i tu 61. poglavlje Izaije. Gospodnji duh počiva na meni. Što to znači? Isus je rekao, ja sam Mesija, ja sam taj. On me pomaza da nosim radosnu vijest siromasima. Posla me da navješćujem zarobljenima oslobođenje, slijepima vir, da oslobodim potlačene, da proglasim milosnu godinju Gospodnju. I da nosim suđenje. E, taj dio nije pročitao. Objasni svima, molim te. Isus je znao svoj raspored. Ivan Krstitelj nije imao uvid u njegov outlook. Nije provjerio Isusove mailove i vidio što mu je bilo na schedule za taj dan, za taj dolazak. Ali Isus je znao. Naravno, on je sveznajući Bog. Tako da je čitao na ovom mjestu iz Izaije samo one dijelove koji su se odnosili na spasenje. Jer je on znao. Došao je zbog spasenja tada. Nije uključio cijeli tekst iz Izaije 61. poglavlja. I onda tada zatvori knjigu, tada je natrag, sluzi i sede. Oči sviju u sinagogi bile su uprte u njegu. On im poče govoriti, danas se ispuni ova riječ pisma koju ste upravo čuli. Prvi dolazak, spasenje. Da proglasim milosnu gospodinju godinu. Da. S tim što iz današnje perspektive, iz današnjeg načina govora, iz načina na koji mi danas se obraćamo ljudima i na koji razumijemo njihov govor, ovdje nije eksplicitno rečeno danas se kroz mene ispunila ta riječ. Ali u to vrijeme, po njegovim riječima, svi su znali da on govori o sebi. Yes. I što je on deklarirao o sebi? Ja sam taj. Da. U kojem se to Židovi su očekivali Mesiju. Znali što je Bog obećao preko Izaje. Da ne biste vi ljudi mislili kako mi sada dodajemo Bibliji nešto što ovdje ne piše. Da pridajemo ovim riječima značenje koje one u svojem biti u ovom tekstu nemaju. Kada kažemo kulturološki je to u vrijeme značilo da Isus govori zapravo o sebi. Vidimo to po reakciji ljudi koji reagiraju kao da je on zapravo počinio svetogrđe kada je rekao ja sam Mesija, ja sam taj po kome se ostvaruje ove riječi. Jer znamo kako je završio njegovo učenje u njegovom Nazaretu tada. 28. stih. Na sve te njegove riječi oni se u sinagogi napuniše gnjevom. Zašto? Iz njihove perspektive on je svetogrdio. Ustadoše, istjeraše ga i grada, otvoreše ga na rub gore na koji je bio sagrađen njihov grad, da ga bace dolje. Htjeli su ga ubiti. Čekaj. Zbog njegova prije govora. Prije je rekao, ja sam Mesija. Došao sam spasiti ljude. To je moj prvi dolazak. Tako da ovdje možemo jasno vidjeti što je zapravo, koju misao je Isus prenio tim ljudima koji su je savršeno dobro razumjeli. Jer da je nisu razumjeli, bi rekli, šta ovo je priča, ne razumijemo ga. Ali oni su shvatili
kako on govori nešto što je u to vrijeme bilo potpuno neprihvatljivo. Da neko kaže za sebe, ja sam Mesija, ja sam Bog. Točno u Nazaretu, gdje je odrastio. Da. Niko nije prorok u svojemu domu. Da. Kao što je Isus rekao. I onda odjednom, dok je imao 30 godina, on je bio u toj sinagogi, on je propovjedao, hello, ja sam taj. So sad razumijemo zašto Ivan je bio zbunjen. I zašto Ivan je imao ovo pitanje? On je očekivao i imao je pravo zbog toga što je napisano u Starom Zavjetu, gdje vidimo spasenje i suđenje kao isto vremeno. Mm-hmm. Ali tu mi vidimo, Isus je to objasnio. Ja sam taj, došao sam da proglasim milosnu gospodinu godinu. Što znači milosna godina? Spasenje. Godina oprosta. Da, yes. Godina oprosta. Da. Kada se opraštaju svi dugovi, kada nitko više na milosnoj godini, na jubilarnoj godini, niko više ništa nije nikome dužan. Da. Svi robovi su slobodni. Yes. I kako mi znamo da Isus je govorio o svojim prvom dolasku i da će biti drugi dolazak kad on nosi suđe? Kako to znamo? Mi imamo Novi Zavjet. Mi imamo cijelu Bibliju. Ivan Krstitelj nije imao. Apostoli nisu imali. Oni su samo tada imali Stari Zavjet. Da, znali su što je prorečeno do tada. So, oni su kao, ne miješali, kombinirali su, kad Mesija će doći, on će nositi, nositi ili donijeti spasenje i suđenje. Da. Mi razumijemo, zbog toga što mi imamo cijelu Bibliju, da Isus je došao prvi put donijeti spasenje, milost. On će doći drugi put donijeti sud, osud. Da. Mi to znamo jer nam je Isus to osobno objasnio i objasnio je svojim učenicima koji su o tome pisali. I zbog toga naš tekst 7. poglavlje krešao, možeš objasniti ljudima sada od 18. do prvi dio 28. stiha. Objasni svima, krešao, povezati sve. Da objasnim ovaj mali dio od 18. do 21. stiha. Ne, 28. stiha, ne boj se. 28. stiha. Ne boj se, sinko moj. Samo taj mali dio. Ljudi, čuli ste, uzmite finogodišnji, sjednite pred kompjuter, sada će vama Krešo to objasniti. Bravo. Ovdje ima toliko toga, ali da, pokušat ćemo to složiti u nekoliko rečenica. Dakle, shvatili smo zbog čega je Ivan očekivao istovremeno i spasenje i prokletstvo. Nije bio otpadnik, nije bio heretik, nije izgubio vjeru. Nije izgubio vjeru. Čovjek je bio zbunjen. I mi razumijemo zašto. Mm-hmm. Jer je očekivao ono što je sam proricao. Očekivao je da će se ostvariti one stvari koje je sam izgovarao kada ih je Bog njemu dao da ih proriče ljudima. Da, ali nisu se sve ostvarile. Ne u to vrijeme. Da, i zbog toga Isus nije napadao na Ivana, nego Isus ga je uvjerovao. Upravo tako. Isus ga je uvjeravao što se zapravo desilo. I ono što, kao što smo rekli, je baš uistinu lijepo, što ga nije uvjeravao govoreći, ma ne, trebaš i dalje vjerovati u mene, sve u redu, sve će biti dobro, znaš. To nije način na koji se mi trebamo uvjeravati. Yes. Mi se trebamo uvjeravati na isti ovaj način na koji je Isus uvjeravao Ivana. Čitajući, proučavajući, razumijevajući i primjenjujući u naše vrijeme. I dobit ćeš utjehu i malo po malo sve će tebi biti jasno. Čitaj od 18. stiha. Za sve to javiše Ivanu njegovi učenici.
za sve ovo što se dešavalo od početka sedmog poglavlja, kada smo u proteklih nekoliko tjedana proučavali što je Isus učinio sa onim satnikom, sa njegovim slugom, sa udovicom, sa udovičinim sinom. Sve to javiše Ivanu njegovi učenici. Tada dozvani Ivan k sebi dvojicu svojih učenika u svoju tamnicu, gdje su ga učenici posjećivali. Posle je gospodinu i dade upitati, jesi li ti onaj koji treba doći? Ili da čekamo drugoga? Znači, gdje je prokletstvo? Gdje je osveta? Vatra! Vatra! I to su ljudi učinili. Ti ljudi dođeše k njemu i rekoše, Ivan Krstitelj nas šalje k tebi da upitamo jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga. U onaj čas upravo iscijeli mnoge od bolesti, od muka i zlih duhova i mnoge slijepe obdari vidom. Dakle, to je ono što se desilo neposredno tada. Dešavalo se već neko vrijeme, ali do tog trenutka Isus je sve to učinio i sve to je bilo obznanjeno, jasno vidljivo. Bravo, i za sve to Ivan mogao čuti i od svojih učenika i znao je da se to uistinu dešava. I znajući da se to dešava, znajući da se ostvaruju sve one najave koje smo malo prije vidjeli u Izaiji, on je znao, Mesija je tu. Bravo. Taj moj bratić je uistinu Mesija. Ali nije se ostvarilo sve. A Ivan Krstitelj nije mislio, pa dobro, ako se desi većina stvari koje Bog obeća, to je dobro. On je znao ono što mi trebamo znati o svim prorocima. Proroci ili govore potpunu Božju istinu, ili ne govore istinu. Bravo, Krešo. Ne postoji srednji put. Yep. Ne postoji, ovo je dobar prorok. Više od 65% onoga što je prorekao se ostvarilo. Yeah. Ostalih 35 nije, ali rezultat je dobar. Yeah. Boži proroci su Boži proroci. Oni govore Božju riječ. Bog je savršen. Ukoliko je Božja riječ koju nam daju savršena, ona će biti potpuno istinita, potpuno ostvarena. Tako da kad čujemo ljude koji su, naročito one grozne ljude koji su u današnje vrijeme proglašavaju prorocima i onda kažu, malo sam se zabunio, sada ću vam dati ispravnu Božju riječ. Što znači Bog je bio zbunjen? No. Mi smo pozvani procjenjivati takve ljude. Mi smo pozvani procjenjivati naše učitelje i dozvoljavati im ili im ne dozvoljavati da nas poučavaju. Ne po našem vlastitom nahođenju. Ovo je lijep, ovo mi se sviđa. Neka to bude moj kralj Šaul, jer je visok i snažan. Ne, procjenjivat ćemo ih. Jesu li njihova proroštva, njihove riječi stvarne, ne u skladu sa našim idejama, nego u skladu sa Božjom riječi. Ostvaruje li se ono što oni kažu. I ukoliko takvi ljudi pričaju koješta, nemojmo ih imati za učitelje. Da, treba zaštititi svoj um, svoju dušu, svoj život. No, naš Ivan je ovdje se jednostavno pitao i vidimo zapravo kako nam je i time dao uputu kako i mi trebamo živjeti. Smijemo se pitati. Yes. Smijemo biti nesigurni. Nije zlo ako kažeš, ja ovo ne razumijem. Imam vjeru u Boga. Nisam je izgubio, ali nisam siguran, ne razumijem. Meni se čini kao da se ne ostvaruje ono što Bog je najavio. Yeah. Ako takve stvari kažemo, mi nismo nevjernici. Mi nismo izgubili vjeru. Gle, Ivan je doživio tragediju. Završio je u tamnici. Isto tako kad mi doživimo neku tragediju ili nešto se dogodi da nismo očekivali. Ma, ljudi moji, mi smo realni ljudi. Naravno ćemo biti zbunjeni. Mi smo očekivali to nije se dogodilo,
bez obzira da smo pokušavali biti vjerni, skromni, živjeti za Božju slavu. I onda, ono što smo očekivali, ojoj. I onda se pitamo, Bože, ne sumnjamo u tebe, ali jesam li ja napravio nešto pogrešno? Yes, Krešo. Jesi ljut na mene? Yes. Yes. Ispravnost našeg vlastitog puta. Yes. I interesantno, kako je Isus uvjeravao Ivana, isto tako Isus nas uvjerava. Čitaj Božju riječ. Samo čitaj moju riječ. Mm-hmm. I? Da. U onaj čas? U onaj čas upravo iscijeli mnoge od bolesti, od muka i od zlih duhova i mnoge slijepe obdari vidom. I odgovori im, idite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Znači, ne nešto što ću ja vama reći, nego što jest. Slijepi vide, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromašnima se propovijeda radosna vijest. I onda, velika stvar, blago onome koji se ne sablazni u meni. Jel to znači da se Ivan sablaznio u Isusu Kristu? Isus je deklarirao što? Blagoslov na njega. I ne samo na Ivana, nego za sve ljude, sve kršćane. Koji se uzdaju u njega. U Isusa. Naravno. Isus je deklarirao blagoslov na Ivana. I kažu, kako to znamo? Od 24. do 28. stiha. Kada su otišli Ivanovi poslanici, počne mnoštvo naroda govoriti o Ivanu. Što ste izašli u pustinju? Da vidite trsku koju ljulja vjetar? Da vidite nekog nestabilnog koji se povija kako vjetar puše? Ukoliko ne vidi dobre rezultate sada, hoće li promijeniti mišljenje, stav? Neki otpadnik? Mm-hmm. Ne. Ili što ste izašli? Da vidite čovjeka u mekim haljinama? Ne. Ljudi koji nose sjajne haljine i žive raskošno nalaze se na dvorovima kraljeva. On je Ivan bio smion čovjek. On je bio vjeran čovjek. Nije tražio popularnost ili ugoditi ljudima. Nije bio politički korektan. Kada bi on danas, naročito u jednoj Americi, govorio zmijsko leglo, cancel culture. No culture sensitive, huh? Da, ne bi stvorio mega crkvu. Da, ne. Ne. Imao bi samo mali broj sljedbenika, a na one koji izgledaju, pretvaraju se kao da slijede Boga, zapravo ga u stvarnosti ne slijede i Bog će im reći, nikada vas nisam poznavao, njima govori upravo grubim, oštrim riječima, a ne kao neko ko traži ugodu, zadovoljstvo i nalazi se na dvorovima kraljeva. Što ste izašli? Da vidite proroka? Ne samo da je prorok, kažem vam. Da, kažem vam, još više nego proroka. On je onaj o kome stoji pisano. Znači, ne samo da je on prorok koji proriče što će Bog učiniti, nego o njemu su proroci pisali. On je bio subjekt proroštva u Starom Zavjetu. Njega su najavljivali. Najavljivali su njegov dolazak koji će činiti velike stvari. Biće glasnik koji pripravlja put pred dolaskom Isusa Krista. I u 28. stihu kaže silnu stvar. Na nekoj razini možemo usporediti Ivana Krstitelja sa Isusovom majkom Marijom. Mnogi ljudi smatraju, protestanti, vi ne poštujete Isusovu majku Mariju. To nije istina. To nije istina. Ne postoji veća žena od nje. Naravno. Ne postoji ljudsko biće koje je više blagoslovljeno od nje. I ona je nosila Boga u sebi. Kućeš veći blagoslov. Je li moguće zamisliti veći blagoslov? Ja ga ne mogu zamisliti. Ma naravno, Krešo. Ne?
Na isti način je blagoslovljen najviše među svim muškarcima, možemo reći, znači rođenima od žene, nema većeg od Ivana. So i to znači, se možemo u istinu pouzdati. So znači, Isus nije mislio da je Ivan otpadnik. Ako je Isus, koji zna sve, nije mislio da je Ivan otpadnik, Ivan nije otpadnik. Njegova sumnja nije se odnosila na pouzdanje u Boga. Pravda. On nije razumio Božji vremenski raspored. I možemo to razumjeti zbog toga što isto tako često smo zbunjeni. Mm-hmm. Razumijemo da ćemo biti blagoslovni i tako dalje. Svaki blagoslov, svaka ono što Bog obeća kršćanima u Bibliji, će se ostvariti. Yes, ili Božja riječ ne vrijedi. Ne postoji srednji put. Ali Krešo možda neće ostvariti kad mi očekivamo, ili čak dok smo tu na zemlji, ali će ostvariti. Možda tu, sigurno tada. Mm. To je ovo što si spomenuo je ogromna stvar u kršćanstvu. Ljudi idu u dva smjera. Izgubljeni ljudi idu u dva smjera. Prvi smjer je ono što se zove health and wealth gospel. Da, yes. Da? Ljudi znaju da Božja riječ obećava blagoslov i bogatstvo. Apsolutno posjedovanje svega što nam Bog daje. Znaju da to Božja riječ obećava. I zbog toga se to mora ostvariti. Da, kao Ivan i apostol. Oni to kombiniraju sada. Da. Možda će Bog blagosloviti Krešo, na primjer, biti zdrav i Boga. I to je okej, ali to je Boga. Ali možda, you know, možeš biti vjeran, možeš biti pravi propovjednik, ali možda ćeš biti bolestan. O, to znači da me Bog kažnjava i da sam kažnjen na taj način zbog toga što sam izgubio svoju vjeru. Ne. To znači možda smo zbunjeni u vezi sa Božjim rasporedom. Bićemo potpuno zdravi. Bićemo potpuno, da. Možda ne tu na zemlji, ali sigurno na nebu. So mi isto tako često smo mi zbunjeni. I Krešo, imamo kompletan novi zavjet u kojem nam je sve to objašnjeno i sve jedno ne razumijemo. Kako onda možemo zamjerati Ivanu Krstitelju koji je poznavao samo stari zavjet, koji je bio propovjednik, zasnovan na starom zavjetu, kako možemo mu zamjerati što nije znao da će doći Isus drugi put? Yes, yes. Opet, stari zavjet je govorio o dolazak Mesija. I možemo vidjeti malo u starom zavjetu gdje kad mi čitamo sa našim očima možemo vidjeti to govori o you know, like što smo čitali u Zaji. Mi možemo danas razumjeti. Iz današnje perspektive, znajući što se ostvarilo i što će se ostvariti. Da, mi možemo vidjeti prvi razliku između prvog i drugog dolaska. Drugog dolaska. Ali ako i mi vidimo da su spomenuti u istom stihu, što je prirodnije nego očekivati da se dogode istovremeno? Yes, yes, upravo. Ali je interesantno, Krešo, 28. stih, kad Isus je rekao tim ljudima o Ivanu. Kažem vam, između rođeni od žene nema većega od Ivana. So, mi smo sigurni, Krešo, da Ivan nije bio otpadnik. Da. Ali gledaj još što Isus je rekao. O nama ipak je najmanji u kraljevstvu Božem veći od njega. Sljedeći put. Da, baš sam to htio. Sljedeći put ćemo govoriti o tome. Ovo je ono što mi zovemo foršpan. Ja bih volio. Hajmo.
Dakle, sljedeći puta možemo vidjeti što znače ti stihovi i kako možemo razumjeti sve ovo što je kasnije rečeno, što smo čitali, sve do 35. stiha. Onda ćemo vidjeti na koji način možemo zaokružiti svu tu cjelinu i stvarno razumjeti, dobro razumjeti. Što je Ivan mislio, što se desilo i kakve je to posljedice na kraju krajeva imalo. Yes, yes. Ali dok završimo, sad razumijemo Ivanovo pitanje. I sad razumijemo kako je Isus reagirao. Isus ga je uvjeravao, samo čitaj Božju riječ. I Isus je hvalio Ivana pred tim ljudima. On je najveći. On je najveći. I Isus je rekao o Ivanu. Točno nakon toga što je Ivan imao to pitanje. So možemo razumjeti da Ivan nije izgubio vjeru, nije počeo biti otpadni kao Juda. On je bio realan čovjek kao smo mi i možemo slijediti ono što Isus je rekao Ivan. Samo čitaj moju riječ. To je odlična uputa za sve nas. U zapravo svim našim teškoćama, kada bismo mi ovdje na zemlji mogli imati nekakve teškoće koje ne bismo mogli riješiti po Božoj volji, po Božoj riječi, Bog bi nam to dao u njegovoj riječi. Yes, yeah. Jer njegova riječ jest savršena. Yeah. Na nju se uistinu možemo osloniti. Yeah. Kao što kaže propovjednik, ništa novoga pod suncem. To je istina za sve one stvari koje su teške, grozne, lude među ljudima, ali isto tako je to apsolutna istina i za sve one stvari koje su nam date po Božoj milosti, po Božoj ljubavi za nas. Božja riječ je lijek za nas, Božja riječ je svjetlo za nas, Božja riječ je hrana za nas. Isus je rekao Ivanovim učenicima, samo reci Ivan, što ste vidjeli, što ste čuli i, by the way, reci Ivanu. Čiti ga što piše. Samo čitaj, Izaiju. To onda mora biti dovoljno i nama. Upravo. Ne dovoljno, nismo dobili više, nego dovoljno da stvarno se na to možemo osloniti, pouzdati i po tome živjeti. Zbog toga što Duh Sveti djeluje preko Božja riječ. I kad smo zbunjeni, kad smo ranjeni, kad trebamo utjehu, Duh Sveti djeluje preko Božja riječ. I onda možemo imati mir, možemo biti sigurni da Bog nije ljutnja na nas. Dobro, ako grešimo onda, ali bez obzira, kao kršćani, mi smo Božja djeca. Da. I to je ono u što se možemo pouzdati. U Božju milost, u Božju ljubav, koja se manifestirala ne u tome što nas grli, ljubi i oprašta nam sve, nego što je za sve naše grijehe plaćeno po milosti našega Boga u dijelima našega gospodina Isusa Krista. Amen, Krešo. Braćo i sestre u Kristu, toliko za danas. Razmišljajte o ovome, proučavajte Božju riječ i postavljajte pitanje. Želimo i raspravu. Želimo vidjeti što vas uistinu muči i na koji način možemo jedni drugima pomoći kao braća razumjeti Božju riječ kako bi nam ona dala onu okrepu i snagu koja nam je uistinu potrebna. Amen. Hvala ti lijepo, Andrija. Bilo je zadovoljstvo proučavati Božju riječ danas s tobom. Hvala ti također. Braćo i sestre u Kristu, ostajte dobro, snažno u Kristu. Vidimo se sljedeći puta. Bog svima.